Evo, već 12 godina Hrvatski centar za razvoj volonterstva organizira manifestaciju Hrvatska volontira sa svojim partnerima, regionalnim i lokalnim volonterskim centrima u Hrvatskoj, a koja okuplja brojne organizatore volontiranja, brojne volontere, građane koji se uključuju u jako puno različitih volonterskih aktivnosti. Ove godine u partnerstvu smo sa Hrvatskim crvenim križem, Savezom izviđača Hrvatske i Mrežom mladih Hrvatske. Ideja nam je ove godine, pošto je Europska godina mladih, nekako razgovarati o tome koliko je bitno da nam se mladi ljudi uključe, da mladi ljudi ukazuju na probleme u našem društvu i da prepoznaju potrebe različitih ljudi, i dali smo u stvari mogućnost da se uključi Hrvatska volontira koja svake godine okupi jako veliki broj organizacija, jako veliki broj volonterskih aktivnosti i volontera. Regionalni volonterski centar udruge Mi Split posljednjih 25 godina organizira manifestaciju Dani volonterstva i solidarnosti. Ove godine manifestacija je održana 14. svibnja u gradskom parku Đardin i u sklopu nacionalne kampanje Hrvatska volontira. Udruga Srce Split danas se predstavlja sa svojim glazbenim nastupom u Zadini. Ljudi su nekako prepoznali tu čar volontiranja općenito, pogotovo sa osobama sa cerebralnom paralizom. I jutros nam nije bio problem dignit se, probudit se u 5 sati, skupiti naše proizvode, donijeti ih ovdje, izložiti ih i biti sudionici. A sudjelujemo u ovim danima volonterstva i solidarnosti još od 2014. godine neprekidno. Evo, danas smo ovdje u parku Lovora na Kantridi, uređujemo ga zajedno sa planinarskim društvom Kamenjak koje je započelo uređenje, a s nama su i Društvo Crvenog križa Primorsko-goranske županije i Odred izviđača pomoraca s Kantride. Park Lovora je najnoviji i najveći riječki gradski park. Volonteri planinarskog društva Kamenjak su ga inicirali. Danas nam se pridružila grupa volontera iz Crvenog križa u organizaciji udruge Smart i pomogli su nam 3 obitelji ukrajinskih izbjeglica. Priključila sam se ovdje u stvari u dvostrukoj ulozi dugogodišnjeg volontera i člana interventnog tima Županijskog crvenog križa, a i ispred Kamenjaka čiji sam član i čija je ovo u stvari inicijativa bila uređenja ovog parka. Evo, ovdje smo se našli, okupili iz različitih strana i tako udruženi stvaramo jednu lijepu zelenu površinu u gradu koja je neko vrijeme bila možda i neprepoznatljiva. Došli smo danas ovdje u sklopu Hrvatska volontira. Poveli smo 3 korisnika, 2 iz nužnog smještaja, jednoga iz prihvatilišta za beskućnike. Htjeli smo dati nekakav svoj doprinos u toj cijeloj akciji volontiranja. Mi je ovo jako lijepo, svi si zajedno međusobno pomažemo. Mi smo na akciji Hrvatska volontira!
Na sajmu se provodim super, jako mi je zanimljivo, zato što se mogu vidjeti svakakve udruge i može se upoznati nešto novo. Okupili smo se ovdje u Dardi na Sportsko-rekreacijskom centru Đola povodom Svjetskog dana Crvenog križa i tjedna Crvenog križa, ali u sklopu manifestacija Hrvatska volontira. Na današnjoj smotri sam se najviše svidjela radilišta iz prve pomoći i escape room na temu trgovanja ljudima. Okupili smo mlade iz naših društava Crvenog križa s područja Osječko-baranjske županije, jednog općinskog i 6 gradskih društava. Pa ja sam Lara Vukovratović i dolazim iz gradskog društva Crveni križ Valpovo i evo ovdje radimo realistični prikaz ozljeda. Uređivali smo ovdje prostor, znači u sklopu te nacionalne kampanje Hrvatska volontira. Znači ovaj dio zelene površine, da ga malo oplemenimo sa cvijećem i sa nekim novostima i nastavit ćemo raditi na tome. Htjela bih napomenuti, bilo je djece sa roditeljima i bilo je jako lijepo okupljanje. Pozdrav, danas smo tu u sklopu proslave Hrvatska volontira, organiziramo jednu volontersku akciju u Centru za mlade Dubrovnik. Ideja nije samo trošiti naše vrijeme napraviti nešto korisno, izraditi namještaj, opremiti centar, nego uključiti mlade ljude u to. Pritom učimo, zabavljamo se kako brusiti, kako spajati dvokomponentno ljepilo ili tako no, kako isprintane 3D vješalice smontirati na policu kako bismo imali organiziraniji prostor. To je način kako treba volontirati, da je dobro, da je dobra vibra, a da se uvijek nešto nauči i da se učini bolje za drugoga, bolje za svih, a pritom da je i nama dobro. Ne zagađujte okoliš, smeća bacite u koš za smeće. Sačuvajmo naš planet, jedini je kojeg imamo. Pomozite nam ga očuvati i naša djeca imaju pravo u njemu uživati. Na vama je